Hvala puno. Normalno sam pratio sve utakmice i bio sam baš rekao da je naša reprezentacija uvijek bila najbolja kad je bilo najpotrebnije i da su općenito sve kvalifikacije reprezentacije se uvijek odvijale uvijek u zadnjoj utakmici smo se kvalificirali konačno, tako da sam bio siguran da ćemo i to sada napraviti, tako je bilo, tako da stvarno čestitke svima u reprezentaciji na tome, opet smo najbolji. Evo sada da se dotaknemo te utakmice protiv Brazila, asistencija Bruni za taj veliki izjednačujući pogodak i onda opet preuzeo si odgovornost, zabio si, kako si se osjećao u tim trenucima prije, kako je disala cijela ekipa, kakav je bio osjećaj nakon zabijenog i onda posebno nakon pobjede. Pa malo mi cijela ta utakmica onako umagla da sam bio bolestan prije toga i pošto nisam bio na treningu prije, uopće nemam ono dojam pripreme utakmice svega toga, tako da znao sam da kad sam ulazio u igru par minuta prije kraja, da nadao sam se da ću imati bar jednu loptu i jednu priliku da se nešto stvori, evo to otvorila se ta situacija, ta neka polukontra, oni su se nešto sporo vraćali u obranu, nisu se vraćali i Bruno je tamo bio sam i bio sam rekao samo da mu probam dodati što mirniju loptu, jer tom trenu nije bio baš ono tepih, da mu što bolja dođe i da zabije, zabije i stvarno, poslije utakmice svi smo bili sretni, da je to. Tek sam poslije utakmice zapravo shvatio da smo pobijedili Brazil. Reci, dolaziš s one svoje pozicije, odakle si zabio puno velikih i sjajnih pogodaka u karijeri. U kojem trenutku odlučiš i kako odlučiš? Hoćeš li ići na udarac ili ćeš dalje sujevati? Pa mislim da u toj situaciji odmah sam vidio da su bili, da je Bruno bio sam, jer praktički u toj akciji niko nije bio pored njega, i samo sam se malo približio 16, pričekao da se još oni malo pomaknu i ostao je sam i zabio gol. Da, nisam baš išao u kazalište, stvarno, nikad. Žena mi baš govori svake godine, ajmo u ludu kuću, ajmo u ludu kuću, bar nešto na temu komedije, ali valjda u budućnosti ću jednom otići. A što se tiče kazne, bio sam kako ne, sve smo bili nestrašni ko mladi, tako da.